gospodo, dobro vam večer, dobrodošli na još jedne uskopeljske jeseni, 26. po redu ove godine. Najprije ću zahvaliti pokroviteljima, a to su općina Gornji Vakuf Uskoplje, Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture i sporta kantona Središnja Bosna, Hrvatsko kulturno društvo Napredak, Središnja uprava Sarajevo i Uskopeljska zajednica Republike Hrvatske. Hvala i mnogobrojnim sponzorima koji iz godine u godinu iskazuju podršku ovoj manifestaciji. Pozdravljam i predsjednika općinskog vijeća općine Gornji Vakuf Uskoplje, gospodina Gorana Batinića. Pozdravljam i počasnog predsjednika naše uskopeljske podružnice Napretka, gospodina Tvrtka Kranjina. Zamolit ću vas i za minutu šutnje za pokojnog Nikolu Milića, koji je bio prvi predsjednik HRTD Napredak podružnice Uskoplje. Počivamo u miru Božjem. Proglašavam otvorenih 26. uskopeljske jeseni i želim nam svima da ih još jako puno dočekamo zdravo i veselje. Svako vam dobro i lijepo. Zlatnu pa ulovio ribarski sam.